kao predsedavajući i nacionalni koordinator i kao domaćin, stvarno želim izraziti zadovoljstvo današnjom konferencijom i kao što smo evo sa gospođom Indirom komentirali, veliki uspjeh je za sve nas i za romsku populaciju da smo ovom pitanju dali veliki prioritet, da smo danas u zgradi vijeća ministara, odnosno državnog parlamenta i da govorimo na najvišoj razini o problematici Roma. Danas su tu i predstavnici drugih međunarodnih institucija, predstavnici zemalja članica dekade i govorit ćemo dva dana i tražiti nove modalitete u rješavanju ovoga pitanja. Ja ću ukratko reći šta je Bosna i Hercegovina, odnosno vijeće ministara ili ovo ministarstvo u kratkim crtama uradilo do sada. Mi već od 2009. godine redovito u proračunu izdvajamo negdje oko 3 miliona konvertibilnih maraka za rješavanje pitanja zbrinjavanja, zdravstvene zaštite, školovanja i zapošljavanja romske populacije i to je kontinuitet od 2009. godine i do sada smo u suradnji sa lokalnim razinama i drugim našim donatorima investirali negdje oko 10 miliona eura i zajedno sa Europskom komisijom radimo na realizaciji projekta iz IPA sredstva u visini od 5 miliona eura. Iznos od 2,5 miliona eura je već u realizaciji. I do sada smo, kažem, imam najviše rezultata u stambenom zbrinjavanju. Do sada smo obnovili 600 stambenih jedinica. 400 romskih porodica je bilo korisnici različitih projekata infrastrukture. U tijeku je realizacija tih projekata u nešto više ili negdje oko 60 općina u različitim fazama realizacije tih projekata i danas smo svi rekli u svojim nastupnim govorima i nazočna gospoda ovdje i ostali predstavnici da ćemo zajedno sa romskom populacijom tražiti najbolja moguća rješenja kako bi imali u budućnosti što bolje rezultate. Isto tako želim reći, i to je gospođa Indira u svom govoru rekla, ona je predsjednica predsjednica upravnog odbora Roma pri vijeću ministara i samo je istaknula danas od 22 člana da imamo i predstavnike žena i ona je osobno predsjednica tog odbora i to je za sve nas veliki uspjeh. I naravno da ćemo sa predstavnicima Roma i nevladinim organizacijama graditi partnerske odnose u budućnosti, pogotovo na lokalnoj razini. I želim reći tamo gdje imamo dobru suradnju na lokalnoj razini, razumijevanje, dobru atmosferu, da naši projekti se svi bolje realiziraju. Naravno ima još nekih općina, lokalnih zajednica gdje nemamo tako dobre odnose, ali nadamo se da ćemo u budućnosti te odnose popraviti i da ćemo na području tih općina zajedničkim snagama iznaći najbolje rješenje i dobiti mogućnost da rješavamo pitanje Roma.